tragovi krvi. Na mjestu zločina. Na brutalan bio... Svi su znali za njegovu prošlost. Ali nisu mogli ništa učiniti. je bilo uzavut. Dobrodošli na mjesto zločina. Prvi hrvatski čukran podcast. Ja sam Tija. I ja sam Filip. E, dobrodošli drugi dio. Da. O, dobrodošli ovdje, dobrodošli ovdje. <laughs> dobrodošli su gdje. Još bolje vas našli. Drugi dio je Izrael Kisa. Drugi dio Kisa. Ja prošli put... Mm -hmm. Ekstremno hejtala. Ekstremno. Da. Sad, u, uh, taj ah! koji, koji vragolasti smješak Malo... <laughs> se došuljao na tvoju facu trenutno. Mislim, okej. Okay. Eh. <laughs> okej. Okay. Okay. Ja i mrzim. Ma... Ali, ne znam je li to okej okay riječ, ali, to je, to je ta riječ. Imam, uh, uh. imam blagi respekt, mm. prema, ali ne slišaj, ne prema njemu mm. zato što je on ubio ljude, to je užasno. Naravno. ali. Ako samo pogledamo ko, to kao neki kraft okay. kojim se on bavio, da. ako izuzmemo to što je to toliko užasno, Jasno. U, na taj način imam neki kao, mm -hmm. malo, sam poč malo sam dobila mrvicu respekta prema tome kako se on hendlo s time kad je uhapšen kasnije. Aha, baš A, tako specifično da ćemo do tad doći. Hmm, hmm, hmm. I Jer... neki su ga popljuvali baš zbog toga, ali meni je se sviđalo. Jer jesmo pokrili tu činjenicu da on bio... Ekstremno metodičan, da tako da je to, neću reći to je već razlog za respekt, jer nije, ali, well. ali ajmo reći da je iznimno razmišljao na sve. Jako bio je predan jedan, svom kraftu. Predan i vrlo pametna osoba, tako da je da. razumljivo je da bi mm -hmm. nekom je bio jako fascinantan. Mi to gledamo čisto iz jedne razine fascinacije, nije da je tako to sad je. kao, imamo postere ovih ljudi, tako da eto, čisto da se... Izmaknemo iz tog. I to je bilo to. Znači, obožavamo izradnu ne ne, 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 stvarno, ali ok, reći ću, kažem, kasnije, ali da, Re, dobro, Doći. Kao i uvijek, listener discretion is advised. I kao, nemojte 100 posto ozbiljno svađati sve što mi govorimo ovdje. Jer ovo ipak na kraju dana je jedan obrazovno zabavni program. Tako, tako je, zaštiti nas, Filipe. E, tako je. Ja kao jedna pravna osoba ovdje ću... <laughs> Svi koji ovo slušate morate potpisati ovaj ugovor. E, dakle, mi smo prošli put otprilike ispričali početak. Mm. I tako, njegov život, rani. Okay. Šta smo rekli, Filipe, u jednoj rečenici? Ajde, po <laughs> u, jed, u, jednoj rečenici. <laughs> pa zašto ti voliš ga ono oduljiti, ali... On, reći ću da smo završili prošlu epizodu mm -hmm. na njegovom prvom potvrđenom i e, priznatom ubojstvu. I to dvostruko. Tako je. Što bi značilo da je prije toga ima dosta nagađanja šta je on točno radio i je li on točno nekoga ubijao prije, ali ovo tu je 100% njegovo da. i 100% originalni rad. <laughs> 100% njegov rad. Da. On je to kasnije da, priznao se policiji, mm. tako da znamo da je, mislim, i mi vidjet ćemo, uglavnom, i prije toga smo rekli da je on užasno stano putovao po zemlji, da je ostavljao kill znači kante sa... Jebeni kill će me... Ubiti. Do kraja, <laughs> do, kraja. života će me progoniti. Znači kante, da, sa pištoljima, sa duct tapeom, sa ne znam... Municijom, noževima, da. rukavicama, pa sa stvarima, svaki koje bi mogli mogu, trebati, tako da ne mora poći na avion sa i sa svim tim nego samo može poći tamo i uzeti to i onda to iskoristiti, kad mu padne na pamet. E, međutim, hmm. on je to radio znači godinama, FBI mislim da je od 2001. godine on počeo. Hmm. E, on je relativno novi slučaj. Da, znači on je, to dvoje ljudi, ubio taj par koji smo rekli hmm. 2011. godine. Da. Što znači da je to deset godina između kad FBI misli da on počeo ubijati, mm -hmm. do tada. Da. Deset godina za koji ma, se nema pojma ko šta Ma nije, on je to samo postavljao do tada sve. Da, da. Pa nije on... <laughs> Ali, hoću reći da je onda on, znači on je s vremenom, doslovno prošlo, tipa dvije godine da on nikoga ne ubije i tako dalje. Znači da on ostavi taj kill kit, kao da. što je ostavio 2009. blizu tog Essexa uh, Vermonta gdje, gdje je živio taj par. Dvije godine iza, jebote dođe, dvije dani ste uzme takvi ili ti ubije dvoje ljudi, mislim, hello! Jako, on nije možda bitna kontrola. Mhm. On uvijek mora biti u kontroli. Tu sam se malo pouštruvjetna s time. Neću ništa podkomentirati. <laughs> <laughs> Iako, ok, sad je on, on a personal note. Um, Baš sam neki dan, sam skušio da si jako dovela to nekako pod kontrolu. Barem ja pod kontrolu, pod kontrolu. Pod kontrolu si to činjenice. da moraš biti pod kontrolu. Ne, ali kao da ne, ne dopuštaš si da ti to, barem iz mog nekakvog uviđenja, da ti to previše kao nekako... Pa pokušavam se malo da. opustiti. Ili je to barem u mom iskustvu s u mom iskustvu s To je definitivno u našom odnosu sada, zato što hmm. ja znam da ja tebi mogu vjerovati to <laughs> I ima, da ima povjerenje u tebe, pa mm. onda je ti nekako prepuštao neke stvari, iako mm. mi je to isto bilo malo teško. Ne, ne, razumijem, kad se sjetim kako smo prvu epizodu editirali, to je razumljivo. <laughs> da, uglavnom kod Joffrey, to to on. Mm. Međutim, sada, i on je uvijek ubio je znači, izvan svog, mislim, kao nije odmah baš ispred kućnog prada. U, susjedu, u susjed, susjedstvu. Međutim, sada dolazimo do jednog slučaja, potvrđenog, je uh -huh. I to je ono što, zbog čega, čega zapravo uhapsiti. Oho. Dakle, ako prvi drugog uh -huh. 2012. godine, on ha? živi u Anchorage, Alaska, ok? By the way, to je, ne, doslovno je prije tri tjedna bila deset godišnjica toga. Ha, huh, cool. Nije. Ne, okay, nije. Jer, što se dogodi? Dakle, ovako, on, uh, by the way, ima karte za ić na kruz okay. po Meksiku. Ah. Sutradan iz New Orleansa. Okay. Prepuščam, da je to kot sam. Ne, sa ne on sa faminijo. Ah. Mislim, sa onova, ta če je njegova in partnerica. Ah, okay. On kaže, ok, sutra imam to, tako da bi lahko bil danes naredi neko sranje. Dobesedno, nek okay. ima policijski skener, znači to je. Kot radio. Da, da. tako da, kjer se, se vidi policijska aktivnost. aktivnost I on čeka, mm -hmm. on odluči ok, ide okolo i gleda gdje bi, koga bi mogo, jer on je, podsjetimo se, ubio totalno randomne žrtve. Mm -hmm. Znači zapravo išao je potom, je, op oportunist je bio, znači da. sada je ta osoba naj, Zgodnija za ubit, pa eto nju ću ubiti. Mm, ne a ne zato što je zgodna. Ne. Ili nešto tako. A mislim, možda i tako. Mislim, no, no shame, body še žrtvu. Ali ono. <laughs> no, a ne, ne. Shame, ono. <laughs> ne, ja kao to. I sad on je na tom skeneru slušao, hoće li se nešto dogoditi negdje, da policija pođe, čekao da se nešto dogodi. I ona je znao da je policija na drugom dijelu grada. Pametno. I on je došao do jednog kao coffee standa. Znači jedan kao mali, no. a moj reći kao neki kombi, nešto tako, no. nije, ali nije naš no ono, kao trailer neki iz kojih yeah. se prodala kava. Common Grounds se zove You Like puns. Oh, so. Common Grounds mm -hmm. je kao ground coffee. Mm -hmm. Mm -hmm. Daj mi sekundu samo da uživam eh. i može. <laughs> I njega je dobro zato što je taj stand radio do kao na večer. Aha. osam na večer. Ha, što je dosta to se... bilo kao kasno za kavu. Da, to baš sam želio reći. Ne čini se kao uspješan biznis model da prodaješ kavu do prekasno. Mislim možda više neka vruća čokolada ili nešto. Aj, to, ja, to, to na primjer obožavaju konobari raditi. <laughs> da. I sad ovako, oko, znači oko sam na večer, on dođe do tog Coffee Grounda, unutra radi Samantha Koenig, koja uskoro zatvara, sad ona je, ono, zatvorit za 5 minuta, ja. I ima 18 godina. Je, očistila je stroj, gotovo je, šta radi? Evo njega, opičku matinu na mali prozor. Aha. Uh, Prvo mogu naručiti amerikanu. A jebem ti... Od svih, kako je glupa Suca. kava, mislim Šta nije to ono sa kao kava sa još pun kurac vode Da, ili Dusan, to je razredni oh. espresso. Odvratno, Znači, veze. Da. Uh, I on, on, on njemu je to bilo najdraža, Bajdevej, uh, on je to bač... naručio i ona, ono, ženska, doslovno, počne spravljati kavu. I sad da. ovako, posle YouTube snimka ovoga... Pardon? Da, ovog cijelog događaja, zato što su bile nadzorne kamere unutra. <gasps> U, Doslovno se sve vidi, tako je. Okay. Mislim, sve se vidi, ali je malo onako grainy, nije Mislim, baš jasno. ono savršeno, savršeno, nije baš... Da, Dvije taj <laughs> I vidi se znači da ona počne spravljati kavu, bla, bla, mm. i ona se okrene u jednom trenutku prema njemu i ono, Hah! malo se prepadne i ruke u zrak. Znači on je izvukao štoj okay. i rekao je da ugasi svjetla. Okay. I ona misla da ona njega pljačka, misli da on nju pljačka. Logično. I ona kao ono, ok, ok, mislim, imamo ja, te imaš 18 godina, tu ideš zatvarati i ona kaže kao, uskoro će tata doći po mene. Mm. Nije baš bila istina, ali treba je dečko doći po, njih, po njih, okay. njih kasnije. I on ništa ne jebe i njoj govori, i sad na snimci doslovno, ja mislim da 10 ili 15 minuta oh, snimka. Pardon? Da, da, gdje ona njemu, ne znam, ona se tu da mota, on jer neće je se ništa normalno. Da, da. E, on kavu. On se ne biti. On, <laughs> <laughs> on ide popit kavu, pita za šećer, šećera nema, malo... malo. Dobro. Sređi će sam da. rekao. <laughs> na tren imate... <laughs> ne, ali doslovno, znači na snimci se imaju uh, kamere četiri kuta. Dva Aha. su koje gledaju vani dva su unutra. Te, ali to ovaj gledaju... je ko Hrvatska nacionalna banka ovaj. <laughs> Da, gledaju nju, valjda <laughs> naš ono, na kasu i šta ja znam, na, na aparat. Da. da ne bi ona šta ukrala. Ima 18 godina. Mater. Znači, ne gleda uopće na prozor. Aha, I... znači on se... On se tu ne vidi. Kako je to ima jebene logike? Pa zato što ne ideš tim, evo da će neko, dobro, možda da će... A zašto onda ta... imaš kamere? Pa da ona ne krade. Ma, pa jebo, to ti je dodne jedna jebena kamera onda. Pa iz dva kuta, dobro, uglavnom, neka ima Ne znam, kamere, ja, mislim, ja mislim da je taj vlasnik toga bio neki prv. I da je on snimao no, nju. I onda je, kad je policija došla je bila kao... A, ja imam kamere, <laughs> ali neću vam pokazati ovu koju od zdole snima. <laughs> jebote, koji kurac, pa vada, očito će snimati, kao, ako neko dođe opljačkati štand, i onda kao, a joj, da, evo, vi imamo dokaz da je opljačkan štand. Koga je Aj, oplja... jebik, Ali, jel vas mogu zainteresirati za ovaj OnlyFans naših jedva punoljetnih konobarica? Pičku materi Nema smisla. Da ja radim tamo i da mi kaže kao, imamo kamere. A, super, znači, prema... Ne, ne. <laughs> Sam četiri kamere na tebi. Stalno. Ne, dvije na njoj, dvije vani. Uglavnom, mm. znači on se ne vidi. Mm -hmm. I ona, sad ona ga se sjedla, sad to sve u mraku, onako dosta je grainy footage. ga. No. ono... Nismo mogli očitivati. 4K. <laughs> Tako da se u biti ne vidi puno, međutim, on je njoj rekao da će samo oplječkat, međutim, mm. onda je rekao, ok, krekni, okay. i on je ušao unutra, ne. on se popeo kroz prozor i ušao unutra. Okej. Okay. Ali ne vidi se i dalje da Jer je ima... zgašteno su svjetla i... Da, i oni vali, da. vjerojatno imaju nešto na faci. Znači dno dna i onda on te ju to, zaveže... Tetovažu, vjerojatno ima tetovažu na faci. <laughs> on ju zaveže, zaveže okay. ruke i natjera je da oni u biti iziđu. Onda vidi se na kameri kako izlaze kroz vrata je ta od, okay. od tog standa. I onda se na kameri malo vidi kako oni idu prema autu i doslovno, ali Filipe jebote ono, auti prolaze, da. razumiješ ljudi su tu ono, da. njega boli kurac jebote. A je, I on zato, je zato njub... jer ne bi, mislim, nitko ne bi od nas vjerojatno primijetio tako nešto. To je ono, opet, opet ćemo je 67 put. Da. Never go to secondary location. Točno tako. Kao, na, do, doslovno zato jer rima, a mislim... Kogu... Znači treba, ono, u tom trenutku vrišti, deri, deri se, nešto Mislim, naravno, znajući kako su ljudi reagirali ili ne, ne reagirali da. na razno, razne zločine, znamo da ni to nije da. Garancija da će ti neko pomoć, tako je. A, ali i ako ima ali... masu ljudi posuda. Tako je, ali i on funkcionira iz nekakvog mjesta, mislim da želim reći sto posto, ali vjerojatno funkcionira um -hmm. iz nekakvog mjesta kao aha ona je sad preplašena i neće ništa napraviti. Uh -hmm. And I can get away with this. I da ona, po, mislim nećemo sad victim blame naravno, ali kao da ona popizdi na licu mjesta i da se počne vrištati kao koji kurac si meni radiš, ovi me želi oteti, on bi od odjurio vjerojatno, da i... Da, jer ne želi na sebi pozornost. Da. Tako da, ovo je ovo ponavljam, ne victim blame ali kao za savjet drugima. Da. U nekom Ako trenu. Si, u nekom trenu, <laughs> da. kad dođe do toga. Ako da bude radili drugi, da. u uh, kafiću za nekog prva, i dolazi vam lik koji vas želi oteti, nemojte ići s njim. Da. Ali opet kažem, nikad ne znam šta bi promislio u tom trenutku. Istina, i ja ne znam šta bi, bi stvarno napravio. Jer, jer to je logično i racionalno, ali mi ljudi nismo da. logični i racionalni kad smo tako u takvoj situaciji. Od kad sam ja naučio za statistiku secondary location i da se nikad, nikad, nikad ne bi smjelo ići na njega, sam si to osvijestio, ali ja sam tisuću posto siguran da prije nego što sam to saznao, da mi se tako nešto desilo, da bi išao sto posto niz dlaku ko, Ali kažem ide. ti i sad ti ne znaš, jer možda u tom baš trenutku ti nago za preživljavanje... I to, i čini se, pa možda, da, pa možda ću imati više šanse kasnije, ili će baš ona... A, sa, a zato što želiš, živi, to smo ja mislim prošle govorili, od trenutka do trenutka, da. To da. je, to je mi kao ljudi smo tako smo napravljeni, ja, tako, tako da je jako život. jako zajebano override taj da, neki instinkt ja mislim za preživljavanje. Tako da možemo mi pričati što hoćemo, ali ono u tom trenutku ne da bože mislim nikome da. od vas ili nas da se to nos. nas. Budemo mi vas, budemo vas nas. Mi, mi ćemo vas pokušati otet, pa onda ćemo Da ćemo kako ćete reagirati. <laughs> pa baš da vidimo. <laughs> Zobisli onda samo u sobi nekoj se pali svjetlo mi. Loše, pad. <laughs> Niste uspjeli proći ispit. Znači, on, oni idu do auta i vidi se na snimci kako se odvozi. Mm -hmm. I na snimci se baš ne vidi auto, međutim, naša je policija drugu snimku, dobila je s vremenom drugu snimku, od nekog biznisa ili nekoga koji je živio tu blizu, napol, na se Još neki koji, vidi... koji snima. <laughs> ne, ali vanjska kao, na kojoj se vidi mm -hmm. koje auto, i otprilike modern. Znači, skužili su pre, prema snimci da bi to mogao biti između 99 i 2007. Mm -hmm. napravljen bijeli Chevrolet pickup truck kao kamionet. Ah. Njih bilijun. Naravno, da vozi, da vozi jebeni pick-up truck. No, naravno. naravno. Na Aljasci bijeli pick-up, ono, doslovno. Pa ne vidi se u snijegu, taman. Dobro, uglavnom, kažem, ja pogledajte video full, na full zaboravljam da se ovo i dalje događa na Aljasci. Ono, da, to je... hladno za popis E, sad, znači ovako, njezin dečko je nju trebao skupiti za smjene i mm. on je došao, međutim vidio da je nema i vratio se doma. A koliko sam skužila da on onda živio valjda s njima u tom trenutku sa čačom njezin. Ona, ona, ima samo čaču, ne znam što je s majkom. Aha, okay. On i nje, njezin čača, znači sjede doma i govori kao ono koji kurac nje nema. Da. Na jednom... o, oh, dobiju poruku s njezinog mobitela Aha. koja glasi ću par dana s prijateljima, recimo tati. Oni ono, what the ne. fuck, nema šanse. <laughs> da, ne, to je najnerealističnija poruka koju neko može dobiti. Da, sobiti. ali navodno su se kao on i ona su se svađali, bili prije toga, bla, bla ali svejedno, ono, ne, su... molim, ne. Jako čutno. Definitivno ne. I oni glavnom prijavaju policiji. Pametno, bravo. A, odmah nakon toga, znači, poču ovaj njezin čača i govori svima, naravno, mm. da je ona oteta, bla, bla volonteri poču tražiti, mm -hmm. ljudi doslovno po cijeloj aljasci stavljaju flajere, nude se nekakve nagrade, novčane, to je sve u sljedeće tipa dva tjedna. Mm -hmm. Također oglas za novu radnicu na <coughs> Common Grounds. <laughs> oh Oni drže vigil, ono, oh candlelight, candlelight vigil, znači, da. ono, ne znam, mole, šta, znam, znaš kako... Šta god se već šta, rada, šta se radi. se već radi. Umjesto da traže, I... nego, tu ne bilo... nešto korisno. Da, to mi je bilo onako malo lol moment, jer Jesi ti je uvijek rekao LOL moment? <laughs> a, <zato što laughs> Dobrodošli u na našu novu rubriku LOL moment, ovo je briljantin dvije četvrtalje. <laughs> zato što su rekli, kao neko je tamo na snimci, kao na vidjelu rekao kao ili posle još nešto što možemo napraviti, ono što još možemo napraviti. Uh -huh. I neko je rekao flyers and prayers. <laughs> kao thoughts and, and prayers, Flyers and prayers. Flajers and prayers. Kao mi je bilo smiješno, ali ono kao... Da, kao onaj. Je li to trebalo biti? Ne, da. Najboljom. One, mrtva. A nisu znali to, da. Aha, dobra, mislim. E, e sad ovako... Mi to znamo sada. Mi to znamo sada i mi, to zna... mm. i mi znamo da je on nakon što je odveo mm -hmm. nju iz uh, njezinog uh, radnog mjesta. Mm -hmm. Odveo je doma, u sebe. I on je poslao sebe. poruku. Da. Aha. Uh, odveo do... Čekaj, doćemo do tle. <laughs> On je odveo doma u, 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 u sebe, jer on je imao jednu šupu koja je odmah kraj spojena pa sa... Jel ja se nikako ne možemo izvući od manijaka koji imaju nekakve <laughs> living accommodation za žene koje uzimaju pičku materinu? Da, a doslovno, znači, u, u toj kući živi sa kćeri sa curom. Da. I ta šupa kraj kuće, on ju stavi tamo. Doslovno, light frizzle. Zaveže je... I on sad tu pije vino, puši cigare, ne cigarete, nego puši cigare. U, u toj šupi? Da, da, da. S njom. Da, On, on, oh, no, no. on. Njemu je super. Ful pojača muziku, da se ne čuje ništa. Ali zamisli ovo, a pazi, ali molim te ovako. Znači ovo je mene snervalo. <laughs> ok. Kao jednu osobu koja je imala susjede i uvijek je imala susjede. <laughs> Jer on, znači njegova kćer Aha. od deset godina. Da. I njegova cura mm -hmm. su u kući. Da. I oni ujutro se dižu furano jer idu nebeni kruz. A tako oni ide... raspali fucking muziku. Čekaj, oni sljedeći dan idu na kruz. Da. Zaboravio sam na to. A dobro, on se sprema, pušta se u, u, u taj Karibijan. Moje <laughs> zamišljam samo da je oni oni limeni bubljevi, jamajkanski, I ono, tun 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 tun. <laughs> I ono unutra Znaš njega, mora se uvijek pripremiti za sljedeću stvar. Uvijek planira, uvijek se priprema. <laughs> <laughs> Ali kako napo ne bojte tri ujutro ti tako neko raspizdi muljsku. Pa ja bi, gubla, ja bi, došla tamo da. i rekla na koji kurac radiš stišaj. Da, da. E, znači ovako, on je nju sada silovo. Mm -hmm. Međutim, on cijelo vrijeme njoj govori da će on nju pustit, da on uopće nema namjeru nju ubit. A... da on to želi nekakav resno još... mani. Da, zato što... On ne želi da ona njemu da otpor. Da. Razumiješ, da želi da je lakše. To mi je Iako još... Iako ona ima nadu i, i zna da ima tu neku nadu. Da, da, da. Zna da još uvijek može nešto izgubit, onda će se više, prepustit će se. To mi je još najgora stvar u cijeli situaciji. Je fucking... A točno, točno znam, točno razumijem kakav je... Ne, ne, neću to reći, ne razumijem, ne razumijem točno kakav je osjećaj, ali... Ta nekakva ideja da ful u tom trenutku povjeruje to i nisi ono, aha ne, on će mene sigurno ubiti, nego je kao, da, pusti će me, bit će ok, bit će, i uvjeravaš se u to i on te uvjera, I kao da. nekako je lako to... A on baš zna da će da. to biti. Ono, on baš nije ono da. kao eskaliralo s vremenom, nego on baš je da. išao s time. Jer lako je, vidio, lako dači. je povjerovati u tu nekakvu nadu i tračak nade i to nešto Pa slova... normalno, to te drži na život opet, Aj, opet svoje preživljavanje. Pizdo, glupa. Daj ono barem priznaj. Da. Budi ono, a nemoj sad tu ona mu kaže zapravo da je, znači on je pita za mobitelj, za karticu, ona kaže da je to ostalo tamo na radnom mjestu i on doslovno nju ostavi tu i on se odveze tamo i uzme to. Aha, stvarno je ostalo, dobro. Da, mhm. uzme to i sad postoje dvije verzije koje sam čula, na jedno je da je u tom, da je tamo našao tu njezinu debitnu karticu, a mhm. drugo je da je kao to bilo u zadničkom autu od nje i dečka i kao da je čak nje, njezin dečko njega vidio. Okej. Okay. Ali to nije bilo, na primjer, u ovom dokumentarcu gdje, gdje su ljudi iz FBI-a doslovno pričali, Aha, okay. tako da nisam baš no, sigurna. Ne... Znači, je karticu, uze mobitel, vratio se tamo, zadavio je u ranim jutarnjim satima i izbao je nožni za svaki slučaj. Mm. I onda, ujutro znači, zamoto tijelo i ostavio tamo u šupi i pošao probuditi čer i curu i no. pošao kruzna na kruz na dva tjedna, dva... Tjedna. Da, tjedna njih full baš nije bilo jer su bili, da, zabavljali se na, na... Da, njeno tijelo tamo stoji dva tjedna. E, njeno tijelo su međurevno smrzlo, zato što su nenormalno niske temperature. Ok? on kad se vratio... Jel to planirao s time? Jer ovo mi se čini kao jedan dosta, mislim ne znam kako je zamotao tijelo, ali mi se čini kao jedan dosta nagli, nepromišljeni potez. Za nekoga koji je vrlo promišljeno radio Ne, stvari. ja baš mislim da je promišljeno u smislu da da je tamo ostavio tijelo, mm -hmm. oni će tražit sad će se halabu kad će se dići gdje je ona, tražit će ljude, ispitivati ovo, ja. ono njega nema, je bote dva tjedna, boli ga kurec. A, a valjda je znao da je ono dovoljno hladno da, da neće biti sranja zbog toga, jer ono kao neki random pas koji dođe, ili neki kurac, ako... Zavrnili smo se, zato ni ostalo eno iz prevrota. Ni šupa, oziroma armirano betonski bunker, neko je fucking šupica, jebote. Se... Zaključujemo to, šta znam. Glavno, ko okay. se vrati, je zbolel. Zaboravil sem na ovo. Je bote! Kot da dostaviš otvore na vrata od garaže. Ah, od, Odmrznuto telo. Tu imamo jedan slučaj nekrofilije sada. Oho. Da. Njemu je bilo nakon dva tjedna sa ženom i djetetom kao jebote. Dosta. Kako dosta je meni ovoga. Vratio se iznerviran i odlučio da. malo počinit nekrofilije. Tako je i nakon toga znači on je nju našminko. A ne. Tako da izgleda kao da je živa. Jebote. Isplio je kosu. Navodno, rekao kao da je tako on pleo svoju kćeri kosu. And, pa, fucking violation. Pauza. Molim, <laughs> da. Batman osobno ne bi izvukao tu informaciju iz mene. Da. Pardon? Kao ono, pa znao, možda su ga pitali, ne znam, u interrogationu kako zna Kako znaš plest kosu? Da. <laughs> Jer je to vrlo važno, za, ono zapisuje u onoj jebeni formular. Oni sve pitaju. Ah. Ne znam, uglavnom da. I onda je sliko za ransom note. I navodno je u slici, sad ako googlate sliku, postoje kao slike, ali to mm, mislim da nisu te slike. Jer uh -huh. FBI su rekli da, da je na slici bila zavezana, da je imala duct tape na ustima i da je, da je namjerno slika bila malo mutna. Cheat, I daj. kažem ima tu pretenicu za koju je njezin čača -ča kad su pokazali uh -huh. kasnije uh, mu sliku. rekao ono, ona nikad nije tako koju su sami ne znam što to znači, dobro. Nakon što je slika, on raskomada njezino tijelo. I misli sam, aha, gdje bi mogao to poći odnijet? A da, na Zaleđeno jezero, gdje je inače popularno ribanje na ledu. Dobro. Ribanje je ribarenje, ako neko se zanima. Imali smo već ovo različite. Bez brige. Doslovno, znači, napravi rupu u ledu, zato što to je normalno tamo, li. Samo što on pravi malo veću rupu. Da, pa nije, zato što je u komadima, tako da... Pa to predalje, tipa glavu moraš... I navodno je i ribao. I uhvatio ribu oh. i i odnio doma ispekao no, za svoje, za svoje familiju. Znači, ono, kako, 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 ono, ljepo. To, to ono baš thoughtful. mi, to mi je baš ono kao ono, on, super vilen, kao neki yeah. moment. Yeah. Ono, šta rad? ono, zašto? Ono, malo too much. Nekoga da si ponosan na sebe jer si kao uspio nekak alibirati Taj, se. Da, fuj, sa... ono, fuj. Uglavnom, 24. drugog, znači ona je nestala prvi drugog. Drugi, da. 24. drugog, u 7.45 na večer, on šalje poruku dečku od Samante. Aha. Znači, stavit ćemo sliku jer ima slika te hmm. poruke. u uh, kojoj piše kao Connor Park, znak ispod slike Alberta. Albert je vada neki pas koji je nestao, nema pojma. Okay. I kao, okay. <laughs> ain't she pretty? Ne. Ali kao, y, da. Ain't she pretty? Ne se Bože. Doslovno na vam pođe tamo, on je nađu kao ziplock uh, vrećicu i unutra je slika je ransom note u kojoj on traži da oni polaže 30.000 dolara na njezin račun. Znači on je želio i kao fino zaraditi od toga. Pa Dobro. Pa kad je već, mislim. Mislim, kapitalizam ono dobro. Sad oni pokažu sliku čači i on mora identificirat. Da. Zaj, zamisli taj jebeni osjećaj u kojem ti ne ženim. Ne, specifično zbog ove pletenice ne ali to mi je baš nekakav filmski moment di ti imaš dobiš sliku svoje dobro čak ne mora biti ni kćeri nego tipa dobiš sliku nekoga iz svoje obitelji i traži otkupninu od tebe i ti u jednom trenu skužiš kao ali čekaj ona nikad ne bi tako no ili neki detalj skužiš koji ful ne paše sa narativom i baš mi je onak neki filmski moment u kojem kao si zamisliš najgore, jer kao... Ali nećeš mislit da je ona mrtva, da je ona mrtva, mrtva mrtva klici, to To sigurno nećeš promislit. Ne znam, ali bilo bi ti čudno. Kojiš zamisli da, da... Pa ne, ne bilo bi ti kao ono, ok, on je očito nešto s njome radio, i on je očito to njoj napravio, ili je, je natjerao da tako možda joj je natjerao zato što se pali na ženske koje su... S ili, našano da, da, da i njegova materija možda ima apetencu, naš ono, neke tako... To su tako. sve iznimno jako loše stvari koje možeš zamisliti u trenutku kad ti je kćer Ne ali ne misliš da je mrtva. I kad i si dobio misliti. poruku tri tjedna nakon što je nestala. Da. Tri tjedna. Ja razumijem da da ljudi kao ono drže nadu dosta dugo. Mhm. Mm ali tri tjedna nakon da ti dobiš kao što je... A zamisli te nade onda. Oh my god, živa je. Da. Eee, uh, idemo, 30.000 dolara, uglavnom oni on, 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 s policijom surađuje. Okej. Okay. I oni stave dio... Izrael surađuje s policijom. <laughs> oni stave dio otkupnine, sad to mislim zato što dio, Aha. kao kako su su Stingi. U ratama. Chipskate. <laughs> nećemo dobro. baš sve. Da. A oni misle još da je ona živa. Da. Ja bi odmah bismo misl... dobro nećemo, nećemo sad ošejmati obitelj koja bi je sad... Ti da je ona mrtva bila na slici danas seri Uglavnom, uh, da, oni stave znači to dio otkupnine na račun i sad čekaju. Mm. Jer FBI se dogovori ban s bankom. Mm -hmm. Da, čim je neka aktivnost na kartici, da, da su oni odmah obaviješteni. A šta je on mislio napraviti s tom karticom? Ok, dobro, Pa ti okay. pare, s njeznog računa. Pa neće reći, stavite, ovako položite 30.000 30 dolara na račun. Dvije točke. Izrael, Kiz, da, Iban, ne. Da, ne, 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 razumijem, ali šta je očekivao da će se desiti kada stavi na njen račun i da je prva stvar ako on ikad ide to napraviti nešto s tom karticom... Ali on nije tako glup, slušaj. Okay. Okay, okay, ok, ok. Znači, okay. Uh, nakon par dana, mm -hmm. o prva aktivnost mm -hmm. na kartici, mm -hmm. tri ukupno odlizane iz bankomata u Anchorageu. S okay. time da je limit 500 dolara dnevno. Tako okay. da onda on išao iz bankomata do bankomata. Idi za 500 dolara. Da, i svaki put oni bi dobili obavijest. Da. I dok oni dođu do tamo oni prošu ča. On je... okay. Ne razumijem zašto doslovno nisu na svaki javljeni bankomat u Anchorageu stavili nekoga da. jebote da gleda, da bude tamo. Nešti... Jebote, je pa koliko reči. ima bankomata, možda išao baš na banku te... A ne, u Americi biti možeš... A ne, u Englesku možeš dizat sa svake banke, ne znam možeš. Znači bilo gdje možeš. tehnički možeš dizat sa svake banke, e, samo imaš naknadu, da. E, ajde napratim, da. <laughs> no, no, mm, neću baš platit još da... dolar i <laughs> Sad kad su mi već... Nisu mi čak niti stavili svih 30 tisuća, <laughs> i ja do sad još Moramo plaćam... Moram malo <laughs> 5 dolara nak... Ajde, molim te. Ampak, zamislite, ne bomo pretirivati, zamislite, da v Zagrebu moraš na vsaki bankomat staviti. Dobro, istina. To bi bilo. Nečko. Da. Ne vem, koliko je ankarač velik, nisem bil. Ja, jesam. Na sekundo, zdaj porabi ramo. Ne, nisem. V glavnem, vsakič, ko grem na bankomat, on je vsakič maskiran. Aha. Znači, tam je moral. <laughs> <jednom mu laughs> <laughs> da. <a? laughs> on je sad, ovako, pazi. Ovo. trećeg. on diže iz bankomata ali gdje? Eh? Bam, Arizona baby. Ery fucking zona. Aha. Arizona? Pošuje malo dole. Doslovno druga strana kontinenta. Onda idemo. hop cup next day New Mexico. Aha. Onda opa, idemo Texas, znači on se <laughs> muva. zamišljam policajci iz Anchorage-a koji voze, onak, prže, prže, koliko je da Arizona, <laughs> dva dana. <laughs> e, znači, rekao sam da je već maskiran na, kamerama, međutim, tim mm -hmm. oni na kamerama... U Texasu imaju one kaubojski šešir veliki. <laughs> <laughs> oni u New Mexico i Texasu u sombrero. i Arizona, oni su vidjeli da, je, da on putuje sa uh, određenim autom, a to je bio bijeli Ford Focus. Bijeli Ford Focus? Da. Ok, znači ima fetiš na bijele aute. Mm. fajn. Dobro? mu se šta? Ali taj bijeli auto, ako je ko prije, on je prije uzimao renta kare. Da, pa ovo je renta kar. Ka, ka, re, karove? Renta karove. Pa, e, rentuje <laughs> rento, e, rentu je a kar. <laughs> e, rentuje kar i onda je išao s njime oko razumiješ. I sad on se tu da moto dosta po Teksasu i išao je čak na vjenčanje svoje sestri. Jer, znaš da oni nisu kao ono, njegova familija njega odjebala već prije, ali oni kao s majkom ostao ok, s nikad se nije čuo, iako je njemu otac sad već umro odavno, uh -huh. ali oni su bili jako loši. No? Ali sa sestrom kao ok, i došao na vjenčanje. Uh -huh. A mislim, kad, kad se nudi vjenčanje, ideš na vjenčanje. Međutim, tu, se na, tu je bila jedna scena. Oh. u kojoj se on deru na popa, popizdio je, bla, bla. Pop je pitao, uh, ako netko ima nešto za prigovoriti, neka sada kaže. On je, uh, navodno, tu to totalno napravio uh, kazin i rekao je, među ostalim, kao, vi mene ne znate, vi nemate pojma ko sam ja. Istine, Znači, Sve on full eskalira, ali on dosad, njega fakat niko ne zna, ali da. on to dosad nikad nije... Ni htio. I sada očito kao da njemu to počinje smetat što oni, što on ima to u sebi, što oni nemaju, po... ne znam. Moguće, jer je ovo dosta visoke, visoko profilirana stvar bila. Da je on nju oteo, da se policija da, se aktivirala, bili su ti... Da, čulo o tome, da. da. I, uh... I možda mu je možda mu je godilo, kao aha, priča se o meni, super je, kao baš mi je taj neki, ono, bilo mu je... Lijepo. E, ali vidjet ćeš sad. Okay. Znači, ovako, FBI, misli, by the way, da on počinio još neki jači malo zločin u tom vremenu od kad je ubio Samantu. Da, okay. zato što on je rekao da, kasnije ili kad, je uopćen, da on u biti je imao veći poriv sada Aha. Znači prije je bilo sve više, ono bilo je puno više vremena između bojstava i uvijek je putovao ful daleko, sada je mm. na jednom ubio u, u gradu u kojem živi i odmah nakon toga želi opet, želi opet, da, znači da. on sad eskalira i on sad gubi totalnu kontrolu mm. što je problem. Ali nije ništa priznavao? O... U tom vremenu ništa kao? Ne, nije. rekao je da je spalio neku kuću ali mm -hmm. nije htio ništa, doćemo do tih priznavanja, Nemo me sad priskakati. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay, okay. Uglavnom, on eskalira, hoću mm. reći, i totalno je ide prema tom nekom manijakalnom, ajmo reći, ne znam. Rem, jer dosta jako puno, rempeđu. Da, jer jako puno tih uh, svjetskih ubojica, kao što znamo, Znači počnu laganini, pa onda da. sve jače, i jače, Pažljivi Su, da. malo se skrivaju, skrive dokaze, pažljivo biraju koga će, jade jada, da. dok ne... Oh. I onda, što je rekao Ted Bandika, u jednom trenutku jednostavno zaboravio si gdje si ostavio onu alat, mislim, s kojim ubijaš ljude. Tako da A i dobro, on tako isto. je sa većinom stvari u životu, je tako. Samo učiš u nekakav autopilot nakon dovoljno iskustva i nekako... Ali da, još ti je to... Ali ne, ali ovo je ovisnost kao neka, ono, treba ti još više, još više, još yeah. više ideš brže, jače, svaki put, užas. I uglavnom, teksaški neki policajac, znači, na cesti... Mm, Ranger možda čak. Možda, ne znam. Možda Walker. Vidi <laughs> Ford Focus bijeli. Uh -huh. Kaže, koji kurac, je nije Zašto nemaš pick-up u Texasu? I ona zna da, da se traži. Aha, znači Ford znaju Focus da je je, Tu je, je, i da, je Ford Focus. Ali on ga ne može, misli, samo tako zaustaviti. Ono, na osnovu čega. Međutim... Da. Zato je bijel. Ne može ga samo <laughs> zaustaviti. Još je i Texas, jebe mu. Međutim... Bijel, bijeli ljudi su praktički royalty. Međutim, sred, sva sreća, pa Kiz napravi pogrešku da tipa vozi ono dvije milje iznad limita. Našlo nešto tako da, da. totalno debilno, na osnovu da. čega on njega mogu zaustaviti. Znate vi zašto sam vas ja zaustavio? Uh, ne, doslovno ne. Pazim na sve. <laughs> da. Jer imam doslovno, <laughs> traže me u više država. Znate vi ja? Ne. I, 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 i bolje. To. I da. bolje. I kažem mu, Liko, no, dajte mi vozačku i na vozačku vidi Aljaska. BAM. Opa pretraži auto, nađu robu koji je e, bio obučen na kamerama u bakoma, bakomata. Aha. Kostim, nađu... koji <laughs> Da, nađu pišton, mm. nađu Samantin mobitel i devetnu karicu, to je to, hop, cup, bum, hvala, doviđenja. Čestitamo svaki čas Texas Granger. Uhap se ga tada. Aha. I tu sad počinje, znači, njegov kraj. Da. Oh. Znači, bijeli Ford Focus ga je zaustavio. Do, zaustavio. Bijeli Ford Focus ga je izdao. Mhm. Mm Dobro. Koja je savršena reklama za Ford. <laughs> Ali kako često jebate na jebu, inače zbog dobro on njega su stvarno kao lik je mislija, ok, možda to taj auto, pa ga je zato htio zaustaviti. Da, da, da. Ali koliko su često najebali, pa evo bandija jebate isto. Da. Ljudi koji su najebali ono, radi neki ono traffic violation. Da. da. Ramirez isto. Da. da. On isto bio pa auto. Pa jebo vam. Mislim, ne jebo vam, pa smo da zašto super da jeste, ali ono, glupi da. ste, šta vam je? Pa mislim, nemojte paziti, super je. Ok, you get it. <laughs> Ako ubite nekog, vozite jako opasno po cesti. Okay? Zagovaramo opasnu vožnju. <laughs> Međutim, policija, znači, oni, još, oni vide, ok, ima mobitel, ima debitu, kad, ali oni još da. uvijek ne znaju gdje je ona i što je s njom. e. Eh? Istina, oni svi još misle kao... Aha, ja, one... oni misle, ok, možda je, no šuno, mislim, da. ok, velika vjerojatnost da nije. Istina, ali se vodi službeno kao da je ona još uvijek oteta i traži se otkupnina za nju, a on je upravo otišao iz Aljaske na doslovno do drugi kraj države da. se fuck around ona. Da. I oni, među ostalim, u Anchorage-u policija traži, gleda ono oko njegove kuće, njegovu mm -hmm. kuću, nađu kamionet Chevrolet koji on ima sa on snimke šo? i skonta je okej, okay, ček, još jedan. kao ako nismo 100% bili sigurni do sad, sad smo 100% Absolutno. sigurni. Apsolutno. Okej, okay, oni dođu i kažu okej, okay, mi želimo pričati s tobom, ovo su dokazi koji imamo. Mhm. Mm on cijelo vrijeme šuti. Sve. So, eh? Pametno. Mhm. Mm i ima odvjetnika i kasnije nakon nekog vremena njegov odvjetnik kao njih nazove i kaže ok, sutra će on doći i ipak će pričat s vama, kao reći će vam sve. Odvjetnik vidi, dokaz po dokaz koji dolazi, lik, koje kura. I oni sad žele full confession. Jasno. A ono što on želi je... I dalje ne znaju je li ona živa ili mrtva ili je. Da, on ništa ne. On samo želi da on reče za nju gdje je šta je. A ono što on želi je, amerikano, Ne moj me pičkuma, ovome ekstremno ljuti. Ovo on, on je vodil. Mislim, da to ni bilo ono kot, zato što sem tam to naročil. Ali... Amerikano, peanut butter, sneakers bar, znači sneakers e, maslovni kikirikija. Može. In cigar. Baš cigar v cigar. Ne kot cigareto, nego cigar. Uh -huh. I sad on njima polako počne, kao to je, on će sad njima da neki info za nju, oh, za, da, da. za to. I on njima počne pričat i kaže, ima biti sve u svezi sa Mante. Uh -huh. I sad policija kaže da oni nikad nisu vidjeli da je neko toliko miran, toliko staložen i hladan i erogantan. Okay. U smislu da mu ovo sigurno nije bio prvi put. Jer oni sada znaju i samo za Samantu. Istina. Da oni nije... ne znaju ništa što se dogodilo Aa, prije. Da mu nije bilo prvi put kao... Pre... Da je nešto ovako napravio. A, ok, okej. Okay. Ne kao u ispitivanju, nego prvi put da je napravio nešto. Da. Jer Kužim. oni sada znaju da je on nju oteo i da je ubio. A znaju... Sad... On je sve sve rekao. Sve. Da, okay. Ali ne znaju ništa drugo. On ne znaju da je... koji izrao razumiješ? Oni nemaju da. pojma da on... Dosad sve radio da. što je sve radio. Da je fucking weirdo. I on im kaže gdje je tijelo Samante uh -huh. i oni ga idu tražiti, drugi četvrtog ga nađu i ono rekli su da im je to bila totalna strava i ono od toga oporaviti. Točno, točno, dva mjeseca nakon što je no. Ju I sad on polako priznaje da ima još žrtava, ali on želi biti naravno totalno kontroli. Dobro. I kaže da želi smrtnu kaznu. Međutim, znači on je htio da se to što prije riješi. On, ono, ono okay. sutra me ubite, dajte da. mi, rekao je doslovno da, želim datu smaknuća. On je ono, jebate, je smrtna čil. kazna, moraš je čekat da. ono neke ljudi godinama, da. doslovno. E ti znači, se sjedni, smiri. Plus, Aljaska uopće nema smrtnu kaznu. Stvarno? Ne. Od svih mjesta Aljaska nema. Ali, ali federalno bi mogu dobiti smrtnu kaznu. Aha. A on... Je onda hinto da je to znači, da. to se dogodilo oni si, on ima federalni izločin, znači po cijeloj US. Uh, <laughs> na Migu je stola, e. Kao, namiguje preko ali ako me federalno osudim, pa pa, kao šta to znači, pa, meh. Znači on želi tu smrtnu kaznu što prije i želi anonimnost. Aha, sad odjednom bi... Radi familiju, da. I tu na primjer je velika razlika između njega i glupog biti Kea, na primjer koji isto ono, znači kojeg ja najviše mrzim. Ako ali koji neko je ful, do sada. Da, ali koji je full tipa htio ono, biti poznat. Hmm. I zbog ono, slao pisma policiji, mislim, našta, šta, mi se. On nije htio to. Znači, on okay. je rekao kao, radi svoje familije. A, oh, kako ljepo. Ponaviše radi kćeri, ja sam napisao predivno, ali ružno. <laughs> e, kao, e, radi familije, ponaviše radi kćeri. I rekao kao ono, ja ne želim da ona, ono, mislim, ona će biti sad u svijetu i ja ne želim da ona upiše moje ime ono, u kompiter i da se ovo ovaj iziđe. Isto, uh, well, tough fucking luck. All da, down. i kao ne želim da je ovo sve visi nad glavom, što u jednu rugu zato kažem, ono, mislim, na neki način, ali znaš, ono, on je tako nekako racionalan i očito da. voli tu svoju kćer yeah. i želi najbolje za nju. Da, mislim, išli su na krstarenje dva tjedna, kao... Hello? Ja nikad nisam išao na krstarenje dva tjedna. I kako je onda to, znaš, onda kada oni kažu psihopat, ali kako on može biti bi, bi psihopata ako on ima takve veće prema svojeg čeri? To ona ne može da. biti. Istina. Ne znam. Jako mi je to sve skupa čudno, ali znači on je rekao, kažem, želi, znači, smaknuće i anonimnost. Znači, mm -hmm. nemojte dati, ja ne želim svoje ime po medijima, mm -hmm. ali pazi ono što je rekao. Mislim, on je, Bojdeve e, ima i, i e, snimka ispitivanja fbi na koja je dostupna. Šest sati. Kao punih šest sati se može vidjeti. Da, ali nije full confession, tako da nisu grafik, grafičke Aha, stvari ok, koje je govorio i tako. Masu toga, na tog da možete vidjeti kako on priča, koliko hmm. on mira, ono, ono, ono. Stalo je cool, ono, on, normalan, skoro se para. Full se smije, odvratno. Kao smije kao smješka ili smije kao baš full? <laughs> kao full. Uh, ali ne. baš je ono, sam se rekla nije psihopat, nije psihopat, ali je baš u neki kurac ne, s njime ne valja jebote. Mislim, očito. Jer neki očito. izjavi, bilo bi ful zabavno da sve ovo izađe. Bilo bi ful zabavno. A, ne okay. bi bilo to super. Ali kao ne želi da svoje majci srčani udar. Pa kao zato. Aha. I a, FBI pristane da njegovo ime ne daju medijima. Ako će zauzirat, on se priznat. Dobro. I on je rekao kao daću ću vam dva tijela ime. I ona mi kaže za ovi ovaj Carriers par koji smo spomenuli u epizodi. Okay. I ona mi kaže za Kill Kids isto i reče da ih je 12 u, ukupno po zemlji pobacano. 12-ak ukupno? Da. Dobro. To mi se čini, eh, to je masa. Kad porazmisliš to je masu stvari za sakrivat po zemlji da bi poslije se vratio njima i možda ubio nekoga. Ali nekako sam očekio malo više. Neću lagat. Ti si mislio svaku saveznu zemlju. zemlji? Uh. Pa hmm. možda je, ko zna. Možda je, ali onda počinio već 38 ubojstva u različitim zemljama, pa ih je iskoristio. <laughs> da, <laughs> da. Znači, njemu je fuj zabavno, hmm? dok ga oni ispituju. I stalno je to Amerikana, Cigana, Snakehead, ne, bla, bla. Pa, pa, Baš mi je drago da se zabavlja, evo. Da, i oni ono s njime s njim naš ka, pričaju. Kad, kad si gladan, nisi svoj. Oni s njime pričaju ono normalno. Oni su rekli kao mi smo morali s njime pričati normalno, jer smo morali izvući informacije. Pa što ono, tretiraju njega kao... kao... Ali što nije to kao standard kao... neki? Pa, treba bi biti da, po... ne mogu se oni derati, ja e, pa to, mogu... kao, odkad su krenuli sa tim nekim psihološkim pristupom, serijskim ubojicama i tako nekakvim slučajevima, da je ideja u tome da oni imaju potpuno, na, na izgled, normalne razgovore o tome. Da, e. što je onako malo čudo zagledat, znaš, ono, kad vidiš... Da. Jer je ono, kad vidiš barem u filmu ili u serijama ili nešto, uvijek je onako kao ima muzika i ono neki da, kao da. osvjetljenje, uh -huh. dramatično i onda oni tamo sjede i govore te nekakve užasne stvari i ono muzika je jača i svi kao oh, ne molim i tako, ali ovak kad gledaš neke takve vide ili na primjer kada gledaš Kempera i njegove intervjue i takve da. stvari, to je ono... Baš full antiklimaktično, jer nekako samo sjede i pričaju. Ali ovo znači full dosadno. Full dosadno. Znači, ja mislim, ok, nema ti grafički detalja i ti stvari, ja. ali on ono full... Ono, niti se on nešto previše muva, ono, to je Amerikano, ono, sjedi u toj glupoj narančastoj majici... Ne zna baš, ono. ne, ne zna, ne zna ispričat priču, baš, Ne, to. ali mislim, zato što je interrogation je dosad ono, ne znam, on njemu pokazuju nekakve slike, pa to je sad pesto verzija jedne te iste slike, nije od cika osobe, nego tipa... Da. ...neke kuće, pa tu, pa je ovdje, ovdje se to ne vidi, aha... Znaš ono, ima tu masu toga što je ono full dosadno, mm. jako je... Jer pravo je full do, dosadno... A, no. a. Shout znači svima ono, koji te, Ne, ali mislim trial, meni je kao se uvijek čini zanimljivo, ali zapravo ima toliko od tih detalja da. koji su užasno naporni i dosadni. Je. Yeah. Tako da... I ako sjebeš bilo što, si upravo dao mogućnost ubojici da walk free, baby. I pazi ovo, znači oni su njemu rekli kad je on rekao za ovaj par Aha. i on je rekao da je ostavio njihova tijela u kući, onoj abandoned farmhouse. Da. I oni su mu rekli, ali ta kuća je srušena, Mm -hmm. I to sve iz te kuće je odnijete od u landfill. On... Ha, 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 kao... I had no idea. Ha, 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 kao ono, dosta Urno ono... Je ono umro od kao... Ali baš se vidi ono kao jebote, ne mogu vjerovat, ono, nisam imao pojma ono, da sam se toliko izvukala, ono, predobro jebote. Da. Wow. E, znaš koji lik? Oni su 12 tjedana je policija pretraživala taj landfill i nisu uspjeli naći ni... ništa, ali mm. psi su reagirali na, u podrumu te bivše kuće, su Aha. reagirali na kao mrtvo, ono, na, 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 na miris no. već, mrtvog tijela. Aha. Tako da su oni zaključili, ok, vjerojatno ipak je izgovorio istinu, to je sve, znaš ono, da, da, da. sve ima smisla nekako, tako da su yes. kontrali, ok, to je to. Međutim, sad se dogodi jedan veliki plot twist Pardon? u cijeloj ovoj istrazi. Ja sam mislio da smo gotovi. Okay. Ne, a to je da je neko liko njegovo ime medijima. Neko iz I... Kurčina. Sada njega naravno posudnošno da. svugdje je. A je li, bila, je li bila neka fora kao, a mislim dobro, ne, vjerojatno ne znaš, kao je li bila fora u uhvaćeni ovaj lik, ne zna se ko je, u sad pa, oni istražili? Bila je snimka njega kad je uhapšen, ali okay. kao ne zna se ko je. Da. Ali nije bio ime ni ništa tako. Da. Ali onda odjednom kada je informacija izašla, onda je naravno bila kao pa onda ljudi počnu se pa ono, možeš, možeš naći nešto o, yeah, o bilo kome sve, sve možeš naći o bilo kome. Da, plus ovo je ono 2000 i šta, 12, 12 da. Znači, te. I on to naravno može vidjeti na vijestima, FBI kaže kao ok, mi mu odmah moramo reći, ono strani totalno I on kaže kao ono, koji kurac, mislim nismo ovako dogovorili. Mm -hmm ja on sad vraćam dobiti... sve što sam rekao, nije bila istina, haha, ha, sajk. <laughs> ne, ali dogovor, njihov dogovor sad otpada, zato da? što oni njemu nemaju više ništa ponudit da. u razmijenu za informaciju. Da. Jel zato mi zapravo ne znamo da. ništa više? Da! Ha, zato jer je neko fucking likao informaciju da... da... Isuse Bože. Znači on se fu zatvorio i rekao je kao, uh, što više stvari... Pazi, ovo <laughs> mi je Što više stvari je vezano za moje ime, to je veća vjerojatnost da će neko pokušat napraviti neku glupu ču krajem pizdariju. E Epa, Izrael. <laughs> Samo da rečem da on nije htio da mi snimamo ovaj podcast, Loše, mi, ali jesmo. E, mi idemo direktno protiv Nekati. želje serijskog, više struku, <laughs> mislim više struku, protiv želje serijskog ubojice. Dakle, kad ste vi zadnji put prkosili serijskog ubojici? O da. E, ja se osjećam premoćno sada zbog ovog. Da, uglavnom, uh, on je tu još par inf malih informacija dao policiji, rekao je da je ukupno uh, bilo tijela manje od 12. Uh, oni smatruju da je 11. <laughs> ono, manje od 12, da. pa mora biti 11. Da, ukupno je tijela bilo oko manje od 12. Ajmo reći, ajmo samo reći manje od 12, znači 11. Pa, ne. Zašto se ograni... Ustavno može biti tri. Zašto se načinu. ograničavati na brojeve? Da. <laughs> Ali manje od 12 je kao, oči, to je 11. Ne, ne. Je, to je to, ja nemam više šta za reći. <laughs> I onda je on rekao kao, jer oni su ga tu pritiskali, jer oni cijelo vrijeme, mislim, žele mm. saznat, moraju saznat, imaju ljudi koji su nestali, koji su ubijeni, bla bla oni ne mogu ga povezat, ovako, onako. I on kao kaže, ali on, on triku je onako trikuje hladan, trikuje ono kao cool mm. i matter of fact, govori se. On govori kao ono, ja razumijem da vi radite svoje poslije, da vi imate neke rokove koje trebate ispuniti, ali to nije moj problem. Mm. Da. I znaš što, iskreno, i tu sad dolazimo do, do toga što sam rekla, da ja na neki način kao imam respekt prema tome što je, jer on nije htio, znači ovo što je on radio, što da. je najužasniji ikad. Jasno. Kako da to kažem. On, on, to, on znači za razliku od dosta sezijskih gubovica koji su htjeli, kažem, biti mm. poznati ili, ne znam, uhvaćeni ili ovakve nage, koji su to, koji su htjeli da se sazna za njih, mm -hmm. on je totalno suprotno, on je išao za nekim svojim urđem. Da. Za nešto što je on u čemu je on uživao, nazovimo to tako. I to poštojem. <laughs> ne, <to je. laughs> <laughs> ne, to je užas. Ali i onda mi je, ali mi je onda dobro to što je on onda kad je, kad je došla policija on je rekao, "Slušajte." Kao ostao je svoj. Da, rekao je, "Ja želim to i to." Da. I ću ja ću vam da, da to i to. I to što je želio. I mene je... boli kurac to što vi da. ne znate, to što vi trebate informacije da. da bi da bi ispunili svoj jebeni posao. Da. Vi ste mene zajebali. Da. Fuck off. Nećete saznat ni vi, ni obitelj, ni nitko, jer njega boli kurac za te obitelji, jer ga boli kurac za te ljude. Da. Ne, hvala, vi ste mene sjebali, sad ću znači, ja vas. S tim da je taj princip ostao i dalje utemeljen u činjenici da je želio svoju kćer i svoju majku, to jest obitelj općenito da je želio zaštiti na neki način. Pa i zato, da, i zato što znači da se zna, zna za njega točno da, da žrtve ovo. Ono vjerojatno je bio još poznatiji jer on nije toliko poznat sejski ubojica, mislim, kao jes, ali i nije. Je, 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 Nije ko bandi, nije ko damir, mislim, da. to se dogodilo relativno nedavno, ali nije da se sad, ne znam, nenormalno priča, ja se ne sjećam, da se ikad, ne, da ne, ne nekad čula ne. tada o, o, njemu. Ali ajmo uzeti <laughs> tu teoriju da je kao tijela ima manje od 12, znači 11, Mislim, jedanaest ubijenih sa ovakvom metodičnom načinom ubijanja i sa tim kitovima i sa tim svime je... Dosta? Mislim, da, i hoćete reći, ne, ali hoćete reći, ne znaju se imena, e, ne zna se to, ništa. To znači, ovo je troje potvrđenih. Za ostale da. se ne zna ništa. I, mislim, stvarno možemo reći sa prilično velikom sigurnošću da ima ostalih. O da, da nije on je ono. hinto, on je, umeđujem nešto iza za toga kao hinto, mislim nije, kažem, dao nekakve detalje, ali da je ona neke stvari, tipa da je troje ljudi ubio u Washingtonu 2001. godine, da je jedan bio par. Kako možeš, kako hinta, što? <laughs> to je vrlo specifična informacija. Pa nije baš, zato što je prvo bila jedna osoba, onda je ubio neki par, ali nije rekao ko su oni bili, ni gdje ih je ubio, ni gdje ih je... Gdje Ajmo se rješeniju... da sam možda ubio dvoje ljudi u možda državi koja se rimuje sa <laughs> Washington. <laughs> te. Hinta za nekakvo jezero, da on, kao oni ga pita pa koliko je duboko, on zna koliko je duboko. našao mm. Misli, kao tu očito je bacio tijela tako, ali neće kao ništa točno, točno reći. Znači, FBI kroz sve ovo govori da, da, oni koji su s njime pričali, su rekli da on se čini skroz normalan dok, dok vozi razgovore, mm. da je jako čudno pričati tako s nekim koji je u biti ima dvostruki život. I on je, i ovo sad njegova izjava, on je rekao, ne postoji nitko ko mene poznaje ili ko me ikad stvarno znao. Dobro. Ja sam dvije kao odvojene osobe zapravo. Jedina osoba koja zna o što vam govorim sam ja. I ona ga lik pita kao, a koliko dugo si dvije osobe? I on kaže, 14 godina. Što znači od 98. Okej. Okay. 98. to je kad je pošao u vojsku. Mislim, neću, evo, neću reći ništa, da, da. da. Jednostavno, već si moja, put. moje mišljenje se zna, ostaćemo na tome. Da, i sad se bližimo kraju. znači, i ovo isto je još jedan respekt. Znači, kasnije kad bi oni donijeli mu cigaru, okay. i on bi odbio i rekao je, kao, prestao sam, oh. snaga bolje. Okay. Jer oni su rekli kao, bio je neki osjećaj da ako on sad uzme cigar, da. onda mora nešto da zauzvrat. A, ok. I nije to ti urodit. Znači on je... O, o, I to mi se sviđa. Uspio je dobro. prestat pušit naviku tu vrlo jaku je kao... Ma dobro, ne puši cigare, susbio? pa ne puši ti cigare, doslovno svaki dan ako cigare te razumiješ. A uzmiš ciga, cigaru jednom u nekoliko, nije, ne moraš... Ali on, da, da neće... Da, kao... Pa on je nenormalno kontrofik. Ok, svaka čast, snaga, snaga volje i Da, da na I se zatvorio, znači sve više i više. A jebote, zamisli da si ti taj netko koji je kao nekome prodao tu informaciju, jer vrlo vjerojatno je prodao netko tu informaciju za dobre pare i da, da na tvojoj duši mora ležati činjenica da, da sad koliko obitelji neće znati točno što im se dogodilo zauvijek. Da, jer on sve više nema ništa od toga da prizna i e, Oni su još uspio kao da da će on ima pomoć naći te kill kids. Dobro. Putem Google Mapsa i dronova, jer Aha. kao njemu to bio neki treasure hunt, on je govorio kao, ja sam uvijek kao dijete volio kao treasure hunts, kao sanja mm. o tome da nađeš zakopano blago, naš ono, haha, pa je kao on zakopao svoju blagu. Mislim, same, ne, ne Mislim, nužno se, ne, <laughs> ne sa killkitovima, ali <laughs> apsolutno sam onak, uvijek sam volio to mape i filmove sa time i kao ono, uu, sad jedan, jedan trag vodi do drugog koji vodi do trećeg. Da, da, da. Pre-hype. Ali. Mhm. Mm dva dana iza toga, znači drugi 12. 2012. godine. Drugi lepo, 12. 2012. 2012. Dobro. On se ubio. U zatvoru oh. se ubio. Okay. I to je tako da se pre, si žile sa žiletom koji nije smio imat. Dobro. Ali koji je imao i koji je nabio na nekakvu olovku. I prelazo si žile i ostavio je suicide note. Okay. To ne, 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 ne pamet da čitam ovdje. Mm Fu nešto jadno. Ono, ful je dugo i nekako, kao nekakva poezija ala BTK, to isto, mislim, me postina na BTK. Kao poezija nema šanse da ću čitat jebenu poeziju, koji ti je Ne, ali fakat je ono, ono, baš ono cringe. Uh -huh. Meni je ono kao, ah oh, Da jebote, znam si to zadnji ostaviš. Da, prejadno. I, uz to je ostavio, nacrtao je 12 crteža koje je nacrtao vlastitom krvlju. Hardcore! <laughs> Okay. Uh, Prvo se je malo porezal, da bi dobil malo krvi. Ja, ja, ja. Potem je še malo, pa še malo, pa ona krvi stvari. Ničajno. <laughs> Nisem včudbil. Uh, nacrtao je 12 lubanja. A, to je kot kalendar neki. Znači 12. Uh -huh. Kot 11 žrtava plus on. On. Uuu. Bam. In to je to, bitches. Mike drop. Ja, do, okay. <laughs> okay. to je to. Ja, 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 to je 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 to je to. Ja, je to je, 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 to, je, je, to, je, to, je, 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 to, je, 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 to, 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 je, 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 Mislim, potvrda bi bila njegovo priznanje da je bilo jedan žrtva u pičkati materi, da god je likao informacije. Svaka da. čast. Je li se ikada vidio sa svojom obitelji nakon što je uhapšen? Ne znam. Ali ful je moguće da ih on nikada više nije vidio nakon što je... Jako, da. A Damn. mislim, znam da su mu bile, kao, mislim da je 8.12. bio njegov sprovod i kao bila mu je majka, sestre i njihovi muževi. Aha. Ali rekli su kao da kćer i da. Cura uopće nisu moguće da odmah u, u trenutku kada je, kada je e, izašla ta vijest ili u trenutku kada je njegov identitet izašao, da su one odmah morali otići u nekakav protection ili nešto, što je vrlo ovako moguće da... I jednostavno nisu imali ima veze s njime, misli, to je da njezina... To je da, isto da moguće. Da možda da, e, zato što ja mislim da je ta mala otišla zapravo kasnije živjeti sa materom, mm -hmm. ori, originalnom. Aha koja je, ako se sjetimo, bila na opijatima, pa zato je on uzeo. Znači, ako je sebi. ona, tipa tako, negdje 2012 imala deseta godina... Mala je rođena dvije prve. Dvije, dvije prve. druge, pardon. Da, znači ona je ona sad odrasla osoba, da. jebate. Živi bilo gdje I oko ono, nas. Ali čačevi, jebate, izvaki. I iz, iz nas, mislim, zna. Da, da, da. da. Do se ona zna takve odratne stvari o njemu. E, to sam želio spomenuti. Znači, ajmo reći da, da nekakva znanost psihološka, o serijskim ubojicama, o psihopatima, sve ovo što, što ajmo reći, nekako prelazimo ovdje. Postoje ti nekakvi profili i način razmišljanja koji se uzima kao nekakav, neću reći standard, ali nešto što, ja ajmo reći, češće nego nešto drugo. I da mm. je nekakav općeniti vibe ovakvih ljudi je da to rade i, i u nekom trenu se ili nađu ili eskaliraju ili imaju potrebu da ih se nađe, bla, bla, bla. Ajmo reći da je manjina su ovakvi ljudi koji operiraju u tajnosti i ne žele da se zna za njih, ne žele da... Ja nikad nisam vidla ovako nekoga. E, ajmo reći da je to manjina u nekakvom fondu serijskih ubojica koji postoji, čisto zato jer ovi drugi koji operiraju drugčije nikad nisu nađeni, ispitani i prostudirani dovoljno, da bi se znalo o takvim osobnostima. Ne, Ako razumiš što želim reći. Jer, da, ali ja mislim da va... ih nema baš toliko. Ti sad imaš, što ideš sa pretpostavkom da ima ono 60 drugih izrada ki za jebote. E, sa pretpostavkom da ali ko, ja koliko god da mi ne. znamo serijskih ubojica koji su radili, koji su eskalirali, koji su uhvaćeni, koji su iz, ispitivani pa za zato što, koje se zna, uglavnom, zato što je velika, velika, velika većina ljubi, takva. A... E, i baš želim reći, ali šta ako nije, nego šta ako je, ajmo reći, savršenih pola-pola, ali za ovu drugu polovicu ne znamo. Jo, ne, ja mislim da je to jako... Misliš? ...filmski od tebe, da, najavno, da. Najbno, da. Ha. Možda, ali ja bih rekao da, okej, okay, ajmo reći da nije... Jebate, jako je teško ne biti uhvaćen, pogotovo u 2012. Ne, nebinoj godini. U... Da. Znači, da. činjenica da on je uhvaćen... Slažem se. ...je nevjerovatna. A ali zbog svih kamera, kamera, zapravo samo Ne, kamera. hoće, ne, pardon, činjenica da on nije prije uhvaćen je, je da, nevjerovatna, da, da. zato što je, da, social media, kamere, pizde, materine, se. jebote, ono, ja, ja, ja se sjećam kad sam odrastala da sam razmišljala kao ono, meni pa nikad moderni serijski ubojica, kao ne može, to je nemoguće, ja. kurčina. <laughs> e, ali ajde, ok, ajmo onda on, reći da nije savršeno nekav 50-50 split ovakvih i onakvih, ali sigurno ima... Bar jedan. <laughs> ne, ali sigurno... Ja mora biti ba još jedan. Ne, ali sigurno ima... Pa, evo, odvažit ću se i reći ću 50 ljudi koji imaju dovoljni nekakav <laughs> portfolio. ne portfolio, <laughs> ali koji imaju dovoljni nekakav utjecaj, a da nikad nisu uhvaćeni i da se nikad ne zna za njih. Čisto zato jer su imali nekakav Ta nagon, da ostanemo tajni. Ne, jaz mislim, da ne. Mislim zato, da što, ne? ne zato što mora toliko stvari sklopiti, znači mora biti to, da imajo totalmente random žrtve, morajo biti hmm. nenormalno uh, kalkulirani, mora, mora biti alla on. In zakaj je to tako nemogoče za vas? Zato što mislim, da ne. Za, molim. Mislim, pa dobro, mislim, ne kažem, mislim da jih je bilo tisoč, ne kažem, li, da živimo, da je vsaka druga oseba serijski ubojica taka. Ampak kažem, da. postoji. Zato što ne, baš možemo, možemo naći pogled neki postotak serijskih ubojica, ne znam, za koje se zna, za koje, to je koji su uhapšeni, Ali Al baš su... kažem da se ne za njih, zato jer su tako... Da, ali onda okej, okay, ne na, e, ali gledaj, kako Isuse Bože, kako ne značaš, znači postoje e, neriješeni nerešeni slučajevi. Dobro. Okej, okay, njih je bilijardu. Da. I onda neke možeš spojiti s kontakta, ha, vjerojatno jedna osoba ista Dobro? napravila to. Dobro. Koji bi eventualno mogu biti serijski ubojica. Dobro, ali ti, na primjer, od Izraela Kisa nikad ne bi mogao spojiti ono dvoje u, u podruku. E, ali to ovom... je, kažem, koliko takvih ljudi mora istih profila potpuno bit koji su imani i koji imaju istu psi okay. koji imaju istu. Okej, ja ne kažem da njih ima tisuću, ali kažem da ih par... Sto posto Oj me, koliko me nerviraš, pa ja ne. Ja kažem ne, mene nervira tvoja teorija, ne slažem se s njome. Dobro, okej. Okay. Ja e. kažem sigurno. Oj me! Okej, prije nego što netko ovdje počini ubojstvo i sakrije dokaz za sve... Možemo reći da je to bilo to. Dostakiz jebote, dosta više. Eto. Iako no, nije, nije mi dopizdio, bilo mi je čak uh, zabavnije ovaj drugi dio sada izdraživati. Mm. nego. To... Zanimljivo, ekstremno zanimljivo. Ba baš zato jer je psihološki jedna potpuno drugčija, drugčiji tip slučaja, drugčiji tip osobe nego koji smo imali. Da. Do sada većinom, ne, ne znam, da li smo imali nekoga koji je tako tako sličan dio ne. sa svojim djelovanjem. Mm. E, javite nam vi što vi mislite o Izraelu Kisu i općenito ovakvom. Sa kim se slažete? Zapravo da, to ću reći. Sa kim se slažete? <laughs> od nas dvoje. E, javite nam to na našem Instagramu, mjesto zločina podcast. Šaljite nam lijepe poruke, jako je lijepo od vas baš... Stalno nam šaljete, hvala vam. Da. Ne, i to nije stalno kao, joj, previše je, oh, nemojte, ne. nego nastavite. <laughs> <Kao dajte> još. <laughs> Odgovorit ćemo, nije, nije, sad kao da ćemo vidjeti onda like, nego kao... Ne, mi neka pošaljemo neku glasovnu, neka pošaljemo video, sve što nešto Možda novce neke vam pošaljemo. <laughs> <laughs> to je, zaboravite. Da. Slušajte nas i dalje na svim medijskim platformama gdje slušate podcaste, bio to Spotify, YouTube, Apple Podcasts, slobodno nas rateajte, ili dajte thumbs up na YouTube-u, e, subscribeajte se, followajte nas, sve nam to pomaže, sve to pomaže algoritmu i hvala vam puno za sve koji to rade. Thanks. Osim toga imamo i naš Patreon, pa, če, če, ne, to nećemo ništa reći u imperativu, ali čekirajte ga, vidite što se nudi tamo, ponavljamo. Imamo ekskluzivni sadržaj. I ono što je također važno, pitaju nas ljudi, u trenutku kada se na nešto pretplatite na Patreonu, dobijate pristup svemu što je bilo prije. Da, Znači svi su to blooperi, ekstra videi, sve to, sav taj dobar shit. Da, ekstra način. epizode. E, sve to. To bi bilo to na kraju. izrael Kiss gotov, sljedeći tjedan neki mali tease. Ne. Ne? Za njih ne, samo za <laughs> Ok, onda evo smo... Oni su sad smo... odlučili. Ne, Sa... Patreon je odlučio, glasali su između dva slučaja i odlučili su se za taj slučaj. Opa. Možete da, da. zahvaliti svojim kolegama. Na, uh -huh. mislim kolegama. C... Da, ajmo reći kolegama. Na Patreonu za slučaj sljedeći tjedan. Da. A naši Patroni vi već znate. Hval, hvala.